فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجذ. Kaže u nasjeku vakullu men siva Allah, kaže sve što je mimo Allaha Đelešanuhu, to je svijet. Ovo je vrlo, vrlo bitna stvar, vi danas znate da imamo među muslimanima da je rašireno pogrešno poimanje Allaha Đelešanuhu, gdje je Allaha Đelešanuhu, da li je svugdje ili je, da li je Allašan ili ona druga još akida vahdetlu vudžuda, da sve što postoje da Allaha Đelešanuhu, što su sve akide kufra, jedna i druga i treća četvrta koju nisam spomenuo. Uglavnom, ovo nam jasno naglašava, znači, da je sve mimo Allaha Đelešanuhu su ti svjetovi. Znači sve mimo Allah Đelešanu, što znači da je Allah Đelešanu svojim bićem odvojen od svjetova koje je stvorio. To je osnova akide Ehle Sunne Vel Džemaa. Znači da je Allah Đelešanu svojim bićem odvojen od svojih stvorenja. A ovdje gdje se spominje riječ alem, znači sad možemo ulaziti u tu riječ, da li ona, koji korijen u arapskom jeziku, šta ona znači u arapskom jeziku, tako dalje, kod nas se prevodi kao svijet. Uglavnom, u kuranskom ajetu alhamdulillah rabbil alamin, kad kažemo gospodar svjetova, vi znate u tefsiru se uglavnom kaže gospodar svjetova, koji svjetova? Znači svijet ljudi, svijet meleka, svijet džina, svijet životinja i tako dalje, zavisi kako koji učenjak, kako koji komentator komentari su to šta se podrazumio po svjetovima. Koje cjeline stvorenja Allahovi Đelešanu se uvrste kao posebni svjetovi. Uglavnom, svi Allah Đelešanu, gospodar svi ti svjetova, on je tvorac, stvoritelj svi u njih. A onda ovdje kaže ja sam jedan od tih svjetova. Uglavnom, kada govorimo o tome, ono što postoji mimo Allaha Đelešanuhu, mimo Allaha Đelešanu, uglavnom učenjaci kada govore o tome, znači imaju pravi raznorazne podjele. Kaže, od sve što postoji mimo Allaha Đelešanuhu, može se, po nekim učenjacima, svrstavaju se u dvije vrste. Kaže, mogu se svrstati u dvije vrste, a to, kaže, prva vrsta, kaže, to su stvorenja koja liče jedna drugima. Poput svjetovi džina, svijet džina, svijet ljudi, svijet meleka i tako dalje. Znači, imamo grupu unutar jedne skupine, jedni drugima liče. A onda imamo svjetove, to su pojedina stvorenja koja nisu slična jedna drugima. Poput arša. Mi ne imamo više aršova, niti ima više skupina aršova. Ili kursija, prijestolje, Allah Đelešanu. Džennet, džehennem. Znači, oni postoje, oni su Allahovo stvorenje, međutim, oni nisu skupine. Nisu skupine koje su slične jednoj drugoj vrsti da ima više. To su nekakve podjele koje su učenjaci pravili, jel, da imamo svjetove koji su, znači, gdje ulazi veliki broj u jednu skupinu sličnih stvorenja, poput, znači, džina, ljudi, meleka i tome slično, a imamo vrste svjetova kojima nema sličnih, znači jedni jedini postoji, takvi su. A oni su za sebe svijet, Allah Đelešanu stvorio i uvrstio svjetova. Znači, to je jedan vid podjele koju navode učenjaci. Innal islama bada ghariban. Innama da'watun islamija.